saboru Peđa Grbin predstavio novi plan vijeća, opcije prema kojem bi konstituirali sabor i onda izmijenili konkretno neke zakone, konkretno Lex AP, čini mi se da spominjali izbor. Šta će izmijeniti, koji zakon? Ukinuti Lex AP. Što je to? To je zakon kojim se izmjene kaznenog zakona prema kojima se spriječava curenje informacija iz istrage. Koji je to zakon? Izmjene kaznenog zakona. Tako, hoćemo ga pojasniti. Evo sad, imam zatvora. Prvo, dobre sam volje. Drugo, da ste vi dobre volje. Ja sam dobre volje. Drugo, sad ću po 500.000. put pojasniti zašto usklađujemo hrvatsko zakonodavstvo sa europskom praksom. Dakle, slične zakone... To smo vas čuli. Ne, niste čuli. Da ste čuli, ne biste... Ja samo pitam, oni najavljuju konkretno Lex AP. Dakle, tako je rečeno. Ja ne znam što je to, dok mi ne postavite pitanje onako kako je zakon svojim imenom izglasan i objavljen u Narodnim novinama, dopustit ćete mi da još jednom objasnim nešto što je za hrvatsko društvo, za vas kao medije, za nas kao politiku, za pouzdanost hrvatskog pravnog sustava važno. Dakle, izmjene kaznenog zakona koje smo donijeli su bile u paketu i sa višom kaznom za silovanje i za uvođenje kaznenog djela teškog ubojstva žene zato što je žena, to je ubojstvo koje se zove femicid. Za bitno izmijenjene odredbe i u Zakonu o kaznenom postupku i u Zakonu o zaštiti od nasilja u obitelji, dakle, jedan veliki paket. Ovaj dio koji se odnosi na članak 307, a se tiče onoga što se u Hrvatskoj uvriježilo kao da je normalno. Dakle, u hrvatskom političkom i javnom životu uvriježilo se kao da je normalno da ljudi koji su službene osobe ili su oni koji su ovlašteni doći u posjet i vidjeti i baratati dokumentima, koji su nastali tako što je Državno odvjetništvo tražilo od suda da se nekoga prati, pa da mu se snima elektronička komunikacija, da mu se isprintaju povijesti, poruka u mobitelima ili ostalome, ne samo u vremenu kad ga se pratilo, sukladno odluci suda, nego godinama iza. I ti podaci koji su nastali temeljem odluka suda, a zahtjeva Državnog odvjetništva, koji su nastali aktivnošću službi u Hrvatskoj državi koje plaćaju hrvatski porezni obveznici, se kasnije zlorabe, protivno zakonu. To zlorabljenje je postala praksa koja se krivo zove da je to nekakav interes javnosti ili još gore konfabulira se da je riječ o zviždačima. Tu nema nikakvih zviždača i nema nikakvih istraživačkih novinara i iskreno nema ni nekog pravog javnog interesa, nego postoji interes da se nekome a. ruši koncept presumpcije nevinosti, što je ustavno načelo, načelo svih europskih ključnih dokumenata koji se bave kaznenim pravom, dva, da se spriječava, narušava se privatnost i tako dalje, spriječavaju se probici u kaznenom postupku osoba na koje se to odnosi. Da bi se dovelo u poziciju nekoga koji je za nešto osumnjičen, eventualno kasnije optužen ili osuđen, da ga se unapred medijski praktički likvidira. Postoje situacije gdje su ljudi bili medijski potpuno razoreni, uništena im je obitelj, izgubili su financijska sredstva, svoju egzistenciju, osramoćeni su, a kasnije su raznim žalbenim postupcima, gle čuda, oslobođeni. I zato nikada nitko u Hrvatskoj nije odgovarao. Zato što su pojedini ljudi unutar sustava zlorabili to, dijelili te dokumente uvijek na 5-6 istih medijskih kuća i istih novinara. E to je nešto što nije normalno. Toga nema u Francuskoj, toga nema u Njemačkoj. Postoje precizne kaznene odredbe koje to spriječavaju zato što to nije normalno. Ljudi koji rade u tim sustavima nisu oni koji će definirati politički dnevni red hrvatskog društva. A to je njihova jedina isključiva namjera da se javnost bavi onim što oni djeluju protuzakonito. Sad ćemo o tome reći dosta. Stop. Prema tome, to nije nikakav Lex AP, to nikakve veze sa mnom nema. To što postoji neki akronim koji se spominja u jednim tim spisa koji nema nikakve veze s bilo kakvim kaznenim djelom, nego se radi o voajerizmu i puštanju informacija iz spisa da bi se nekom počinila šteta. To nema nikakvog kaznenog djela. Šta će ja to reći ili neće? Je li to stranka od gospodina Jelića? Ili sam to ja, ili je to Asocciated Press, ili je to apsolutni pobjednik, kao što je rekla jedna gospođa na jednom događaju. To je potpuno nebitno. Dakle, to služi
za difamiranje i pričinjanje političke štete koju dijele ili sto ljudi koji su u DORH-u, dakle državni odvjetnici, odnosno zamjenici, ili su to policajci, ili su to odvjetnici, ili je to neki krug drugih službenih osoba koji dolaze u posjed. Sad je to definirano kao kazneno djelo. Ne da bi se progonilo medije, jer toga nema, dakle oni su isključeni, ekspresi sve u zakonskim odredbama, i radimo samo ono što kulturne, civilizirane, uređene zemlje, članice Vijeća Europe, već godinama imaju.